Sljedeći zadatak koji radimo jeste minus 1,5 plus 1,1 podijeljeno sa 1,2 minus 2,5. Ono što ćemo prvo da radimo ovdje jeste da ovaj decimalan broj pretvorimo u razlomak, također mješoviti broj u nepravi razlomak kao i ovaj decimalan broj opet u razlomak. Znači 1,5 je u stvari 15 desetina, 1 puta 3 plus 1, 4, 1 puta 3, 3 plus 2, 5, ovdje imamo 25 desetina. Sljedeći korak jeste da uradimo najmanji zajednički za 10 i 3 je 30. 30 podijeljeno sa 10 je 3 puta 15 je 45. 30 podijeljeno sa 3 je 10 puta 4 40. Isto tako ovdje najmanji zajednički za 10 i 3 je 30. 30 podijeljeno sa 3 10 puta 5 je 50. 30 podijeljeno sa 10 je 3 puta 25 je 75. Znači, prvo ćemo oduzeti, znači bilo je minus 45 plus 40, to je minus 5, i imali smo 50 minus 75, to je minus 25. Pošto ne može dijeliti brojnik s brojnikom, uradimo recipročnu vrijednost, pa možemo ovdje skratiti 30 i 30, 25 i 5, minus i minus će nam dati plus, tako da ćemo imati znači minus 1 kroz 1 puta 1 kroz 5, dobit ćemo 1 kroz 5 rezultat. Hvala na pažnji.